Danas smo imali sastanak sa svim kolegama koji su išli zajedno na istim listama sa Hrvatskom demokratskom zajednicom, dakle sa HSLS-om, sa HNS-om, sa HDS-om, HSU-om i gospođom Petir. Svi ti zastupnici, a njih je šestero, daju snažnu potporu meni kao budućem mandataru za sastav naše treće vlade i informirali smo ih o tijeku razgovora sa Domovinskim pokretom i sa predstavnicima nacionalnih manjina. Sutra ćemo imati sastanke i sa predstavnicima nacionalnih manjina i s Domovinskim pokretom i nakon toga ćemo ići dalje prema formiranju parlamentarne većine, naravno onda i skupljanju potpisa za treći mandat u nizu prema svemu ovome što smjeru. I vidjeli smo danas da su ovi poraženi polako počeli shvaćati da su poraženi i dalje su agresivni, bezobrazni, mislim na SDP i na nečaka Grbina koji dan danas tek polako shvaća kako su teško poraženi na izborima 17. travnja, ali vrlo brzo će to njegovi stranački kolege i kolegice počeli pokazivati malo jasnije, pa će on lagano u neku manje intenzivnu i zahtjevnu dužnost, to jest neku polupolitičku penziju.